Skupštini županijskog predsjednika dodjeli stranci koja osvojila druga najveći broj mandata. Jer ako sve dobije HDZ ili HSLS ili SDP ili bilo koja druga stranka, na to nema veze s demokracijom. Dakle, razmjernost osvojenim mandatima sukladno ostvarenim rezultatima na izborima voljom birača. Dakle, to se zove demokracija. Dakle, participiranje sukladno volji birača. Ja samo želim da mi poštujemo volju birača i želim da ono što smo mi, rezultat koji smo postigli, temeljem onoga što smo govorili u kampanji, sjetite se svi što smo govorili u kampanji, govorili smo da HSLS želi biti naši nezavisni načelnici, da želimo biti treća snaga bez koje se neće moći formirati županijska skupština. A to znači da sve ono što zagovaramo u kampanji ćemo isto tako i realizirati. Ako nam neko to onemogućava, onda mi ispadnemo pred svojim biračima prevaranti. A birači su svoje rekli. Ja samo želim da se poštuje volja birača. I ne uvažavam apsolutno sve stranke koje su ušle u parlament, ali bi ipak trebalo znati da one stranke koje su stvarile nadprosječne rezultate, koje su stvarile određeni broj mandata, glasova, vijećnika itd., isto tako preuzmu jedan dio odgovornosti. HSLS ne bježi od odgovornosti, sada neko nama hoće reći da mi nešto ucijenjamo, da mi nešto držimo. Ne, mi samo želimo da se ispoštuje volja birača i da druga stranka koja čini u županijskoj skupštini sa svim onim što smo obećali, dobijemo onu poziciju koja će nam to omogućavati. Ako mi to ne dobijamo, da ste vi na mojem mjestu, zar biste vi popustili ne. Da za 4 godine nam neko kaže prevali ste naš birači? Mi smo baš tako amaterski nastrojeni kao stranka. Dakle, znamo kako doći do cilja, znamo koji nam je cilj. Birači su nam honorirali. On je isto tako dobio podršku ne birača HDZ-a, kao što sam vidio jučer u priopćenju HDZ-a, kaže naši birači. Ne, vaši birači su birali listu HDZ-a u prvom krugu izbora. Birači Bjelovarsko-Bilogorske županije, HSLS-a, DHSS-a, vjerojatno i nekih drugih, su birali promjenu i to nisu birači HDZ-a. Jer da su birači HDZ-a, onda bi Marko Marušić dobio jednak broj glasova kao što je dobila njegova lista. 3,5 tisuća glasova manje, odnosno 7,5 tisuća glasova manje u drugom krugu. Je razlika od onoga što je postigao HDZ 12 nešto tisuća do 19.600 koliko je osvojio Marko, to je razlika 7 nešto tisuća, tako? Dakle, 7.000 ljudi nije glasalo za HDZ, ali glasalo za Marka Marušića, glasalo je za promjenu. To su i birači HSLS-a i DHSS-a i drugih, vrlo vjerojatno drugih stranaka koje u drugim okolnostima glasuju za neke druge stranke. Dakle, ja gledam Marka Marušića kao čovjeka koji je donio promjenu. I on ima apsolutno našu podršku, jer sam shvatio iz rezultata izbora da su i naši birači uvelike doprinijeli njegovoj izbornoj pobjedi. Kao i birači DHSS-a u određenom razbiru, kao i vjerojatno birači nekih drugih stranaka koje nisu se natjecale u drugom krugu izbora. Evo, mislim da je to pošteno. Samo tražim ono što je odraz rezultata izbora. Ništa više i ništa manje.